Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Usvojen je proračun Brodsko-posavske županije za 2014. godinu. S 27 glasova za i 12 protiv, Županijska skupština donijela je financijski plan težak 204 milijuna kuna. Proračun su pored vladajuće koalicije podržali vijećnici HDSSB-a nakon što je usvojeno 4 njihova amandmana vrijedna ukupno 600 tisuća kuna. Izvršna vlast, predvođena županom Marušićem i resornim pročelnikom Lukićem, predstavila je još jedan proračun sastav u izuzetno teškim okolnostima uz puno nepoznanica o novcima iz državne blagajne, ali uz jasnu poruku u startu. Njih nikad manje, posebice u školstvu. I zaočekivati je da ćemo tijekom godine imati velikih problema u financiranju i funkcioniranju sustava odgoja i obrazovanja. Iz podataka je vidljivo da je najveći dio sredstava planiran za energente i prijevoz učenika osnovnih škola, a sve manje sredstava ostaje za održivost postojećeg standarda u školama. Do kraja 2013. godine nedostajeće nam za ovu namjenu oko 4 milijuna kuna, a procjene za 2014. godinu ukazuju na manjak od preko 4,5 milijuna kuna za ovu namjenu. Ti su indeksi za 2013. godinu, odnosno na 2012. bili znatno stiženi, a sada projekcije za naredne tri proračunske godine, dakle 2014., 2015. i 2016. imaju indeks 100. Župan je već govorio o tim aspektima. Šta to znači? Da su i onako unazad nekoliko godina smanjeni dakle prihodi za financiranje tih značajnih funkcija, sada dovedeni na zapravo jedan status quo koji se neće povećavati za sljedeće tri proračunske godine, a znate i sami kakvim smo naglim promjenama cijena izloženi. U organizaciji HBOR-a, Područnog ureda za Slavoniju i Baranju i Županijske gospodarske komore, održana je prezentacija novih kreditnih programa HBOR-a za mlade poduzetnike i početnike uz subvenciju kamata. Naime, od rujna su na raspolaganju programi kojima kamatnu stopu sufinancira Ministarstvo poduzetništva i obrta. Osim novih, prezentirani su i ostali aktualni kreditni programi HBOR-a namijenjeni financiranju malog i srednjeg poduzetništva. Prognoze za sljedeću godinu nisu previše optimistične, a mladima je posebno teško krenuti u novi posao, pa su im često potrebni krediti. HBOR u potpunom državnom vlasništvu prepoznat je jer je odličan kao temelj za buduće poslovanje. Početnici su u pravilu najrizičnija skupina i kao takvima je vrlo teško doći do određenih kreditnih sredstava. HBOR je shvatio koliko njima je teško inače na tržištu doći do sredstava, pa smo napravili posebnu liniju za njih gdje sa nešto manje osiguranja, to jest manje kolaterala moraju imati, gdje su povoljnije kamate i gdje se može naravno bez povijesti poslovanja dobiti kredit. U svečanoj dvorani u Bukovlju tradicionalni četvrti po redu božićni koncert sinoć je održao Brodski tamburaški orkestar. Zajednički su ga organizirali općina i tamburaši, a publika imala priliku uživati u izvedbama i obradama pjesama koje su malo koga ostavile ravnodušnim. Gosti koncerta bili su pjevačka skupina Pudarice Kuda Vranovci Bukovlje i vokalni solist Željko Danković. Ove godine smo konačno se odlučili otići na taj jedan međunarodni festival koji se održavao u Rumi. I evo, kao što ste već čuli, hvalili se jesmo, dakle osvojili smo to prvo mjesto. I sigurno da je to ovako jedna lijepa nagrada koja pokazuje da smo u stvari na dobrom putu, da ono što radimo u stvari vrijedi i sigurno je nam podstrek za dalje. Kajakanu klub Marson je održao svečanu sportsku akademiju na kojoj klub obilježio 60 godina postojanja. Na svečanoj proslavi bili su nazočni visoki predstavnici iz političkog, gospodarskog i sportskog života grada i županije. Na proslavi 60. godišnjice kluba predstavljena je povijest kluba, te su zlatnim plaketama, priznanjima, poveljama i zahvalnicama nagrađeni svi oni koji su na bilo koji način sudjelovali u radu kluba kroz njegovih 60 godina, dok je za počasnog predsjednika kluba Marson je proglašen Čedomir Brajković. Visoko priznanje kluba za izniman doprinos i rezultate kao i višegodišnju vjernost klubu dobili su Krešimir Krajina, Josip Novotni, Željko Jurić, Daniel Brajdić i Boris Krečkovski.
S ovom sportskom akademijom, da ova djeca koja danas bila na sportskoj akademiji, koja su ovo prvi put doživjela, da to zapravo njima bude jedan sportski poticaj i vjetar u leđa koji će gurniti u jači rad, dati im veću upornost i naravno što bi trebalo rezultirati boljim rezultatima i boljim statusom kluba u budućnosti i boljom njegovom prezentacijom. Do kraja dana će prevladavati magla ili niski oblaci, povremeno uz zrnac snijeg ili rosolju. Vjetar slab, najviša temperatura od -3 do 1 Celzijev stupanj. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.